Ti su svjesni da rješenje problema mogu ponuditi isključivo vlade Zeničko-Dobojskog kantona i Federacije Bosne i Hercegovine, koje su preuzele obavezu da će osigurati dovoljne količine sirovine i da će riješiti pitanje tužbenih zahtjeva radnika koji nisu željeli potpisati ugovor sa novim vlasnicima i tako omogućiti registraciju preduzeća. Aktualni čelnici Federacije Zeničko-Dobojskog kantona reklo bi se sljedeći dobru praksu svojih predvodnika i dalje samo obećavaju da će ispuniti ugovorne obaveze. Federalna vlada je opredijeljena da 200.000 maraka dodatnih nakon svega ovoga, nakon 10 godina ove priče, ne smiju i neće biti problem da riješimo ovaj pitanje. Kriva je ako se to završi na tome. Onda nam slijedi tek ovaj drugi dio priče sa ŠPD-om i isporuka potrebne građe kako bi Kriva je radilo. Kada bi se ova zamisao federalnog premijera realizirala recimo sutra, radnici u proizvodnji zbog samog protesta koji podrazumijeva sušenje i pripremu sirovine prvi posao mogli imati tek za 3 mjeseca. Kako ni to međutim nije realna opcija, sve je više onih koji su zapravo ubijeđeni da će kapije Krive 1884 za radnike zauvijek ostati zatvorene.